Djevojke ispod 5 minuta, Lucy Jukova 4.57, naša rekorderka Iva Mažar 5.02, 5.04, Kunclova Juhač 5.05, to su nekako i favoritkinje za pobjedu. Evo, upravo je krenula ta disciplina, poznavajući Ivu Mažar, odmah kreće na čelo, bez imalo respekta, a pozdravite sa svake tribine kako prolaze trkačice, a pogotovo gdje su i naše najmlađe 2011. Mažar i Peterfi iz Kutine. Evo, prva zapreka će biti ovdje kod cilja, onda svakih 80 metara, sljedeća će onda nakon tih 4 suhe doći vodena, pa idemo malo podjeti pješkom u Moskvu, Ivana Mažar, Hrvatska, 5.02, njen hrvatski rekord, također drže rekordu na 800 u dvorani na otvorenom, 98 visoka Lucy Jukova, i ona je još uvijek kadetkinja, prva godina 2010. je na drugom mjestu. Dakle, Hrvatska, Češka tamo, još jedna čini se, druga Češka trkačila Kuclova na trećem mjestu, pa Mađarska najbolja trkačica Juhaš i za Sloveniju Bogataj tamo u zelenom dresu na petom mjestu. Pratit ćemo prolaze, evo sada je prošli već prvih 400, nakon ove suhe zapreke obratite pozornost kako se skaču vodena. I dalje, evo, odličan prelaz, sada kao da se trojka pomalo odvaja, Hrvatska Češka, na Češka na drugom i trećem mjestu. Kunclova, dakle Kunclova sa brojem 100 na trećem mjestu, Mađarska četvrta, Slovenija peta, pa Mađarska šesta i dvije slovačke trkačice. I tu je naša mlada Lena Peterfi sa brojem 50 i njoj također podrška. Sada slijedi ponovo vodena zapreka, evo kiša je stala, možda još uvijek malo prohladno, ali za ovaj dio sezone dobro vrijeme, vjetar i dalje u leđa skakačicama, slovenska skakačica ide upravo nadalje, tamo vodenu zapreku još jednom prolazi dvojac Mažar Jukova, Hrvatska i Češka, idemo ponovo podrška. Sada će ući u posljednji krug, da vidimo Jukova koja ima 4.57, naša rekorderka, prvakinja Hrvatske, Iva Mažar, 5.02, ulazak u posljednji 400 metara. Evo, dvoboj Davida i Golijata mogu i reći, evo naravno se da će ishod biti onako kako je bio i toj priči. U posljednjem krugu je i slovenska jedina predstavnica ovdje, 9 je kodačica, odnosno trkačica ovdje preko zapreka. Slovenija ima jednu predstavnicu, Slovačka dvije, tamo Mažar i Jukova u borbi za osobne rekorde i najbolje plasmane. Ne zaboravimo, Mažar itekako brzo u posljednjih 100 metara. Sada je posljednji krug iza Lenu Peterfi. Sjajna, sjajna borba, 200 metara do cilja, Mažar ili Jukova, Hrvatska ili Češka. Evo,
Da vidimo sada, posljednja vodena zapreka, obično se nakon posljednju zapreku ubrza, ali Mažar se ne da, ide visoka Jukova, ide naša omalena Ida Mažar, ide ovalo podiške, da vidimo, bit će to negdje ponovo bliže 5 minuta, Mažar ide u Hrvatska, Hrvatska ide, čini se li ne da se Češka, ipak Mažar, rutinom i to ponovo možda rekord 5:02:08, novi rekord Hrvatske! Novi rekord i pobjeda u posljednjih 40 metara. Sjajna sjajna utrka, Iva Mažar! Evo, čekamo tu i Peterku, ali meni je Mažar iskreno djelovala kao da je čekala zadnjih 40 metara. Gotovo da se nije uskuhala, kao da je željela pokazati svu moć u ovom finišu. Evo, premoćno je ovdje na kraju zapravo pobjedila, evo, rekao sam David i Golijat, rekao sam naravno koji pobjedio u toj priči, pa evo, povijest se čini se ponovila, odlična utrka Mađar, odličan rezultat i novi hrvatski rekord. Evo i naše vreme Peterfi, također 2:11:09:200, ali bit će to puno bodova nakon dvije pobjede Beltrusa.